Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. A vijesti, nažalost, ponovno započinjemo novostima vezanim uz povrata koronavirusa u našu županiju. Naime, od 237 obrađenih uzoraka s područja Osječko-baranjske županije u posljednja 24 sata, 40 je pozitivnih na COVID-19, izvijestio je Stožer civilne zaštite. Ukupno je u županiji 67 pozitivnih osoba. U KBC-u Osijek hospitalizirano je 14, a među njima se nalazi i Đakovačko-osječki nadbiskup u miru, monsignor Marin Srakić. Od 40 novooboljelih, 38 ih je iz Đakovačkog samostana Sjemeništa i nadbiskupije, te dvoje iz Osijeka. U samoizolaciji se od jučer nalazi 197 osoba, što je ukupno 453. Načelnik stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije Goran Ivanović naglasio je kako će svi gradski i općinski stožeri od danas pojačati nadzor provođenja odluke nacionalnog stožera o granicama te nošenju maski u javnom prijevozu. Novi kolnik i nogostupi, autobusna ugibališta, treptači na pješačkim prijelazima samo su neki od radova na komunalnoj infrastrukturi grada Osijeka. Uz dovršenu sanaciju prometnice od Dome do Dječjega kazališta, uz Trg Bana Jelačića postavljen je i nov nogostup od betonske galanterije na potezu do Hutlerove ulice. Po istom principu obnavlja se i nogostup s obje strane Pejačevićeve u Gornjem gradu. U Gundulićevoj ulici i na još nekoliko lokacija dovršene su autobusna ugibališta koja će prvenstveno služiti sigurnijem autobusu na prijevozu školaraca, a sigurnosti će doprinijeti i treptajuća LED rasvjeta kojom je obilježeno nekoliko frekventnih i rizičnih pješačkih prijelaza. Sve to samo uvertira u dva velika projekta koja su pred nama. Prva faza obnove pješačkog mosta započinje već u srpnju, a uskoro se kreće i u zamjenu kompletne javne rasvjete na području Osijeka. Program novih bespovratnih potpora na području grada Vukovara za 2020. godinu predstavljen danas, nastavak je mjera kojima se nastoji održati gospodarski razvoj. Do sad je gradska uprava poduzetnicima već pomogla u vrijeme pandemije koronavirusa oslobađanjem plaćanja najma za gradske prostore te oslobađanjem plaćanja komunalnog doprinosa. Javni poziv za potpore biće raspisan do kraja kolovoza, a kroz 9 mjera će biti podijeljena 3,5 milijuna kuna i to u iznosima od 5 do 200 tisuća kuna. Kako bi poduzetnici imali što više koristi od ovih potpora kontaktirano je 300 gospodarstvenika. Uz već poznate mjere, poput poticanja proizvodnje, uvedena je i nova mjera očuvanja i razvoja tradicijskih obrta u koje poduzetnik s minimalno jednom zaposlenom osobom može dobiti 10 tisuća kuna. 20 žena koje će skrbiti o 90-ak starijih i osoba u nepovoljnom socijalnom položaju u okviru projekta Zaželi bolji život u općini Šodolovci potpisale su danas ugovore. Provedba projekta u skladu je s nacionalnim preporukama o unapređenju položaja žena na tržištu rada i zaštite prava žena, kao i sa smjernicama politika zapošljavanja u članicama Europske unije s naglaskom na socijalnu uključivost i suzbijanje siromaštva, istaknula je voditeljica projekta Ana Aleksić. Partneri projekta su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Regionalni ured Osijek i Centar za socijalnu skrb Osijek. A njegova je vrijednost gotovo 3 milijuna i 700 tisuća kuna u cijelosti financiranih iz EU fondova. Ukupno trajanje projekta je 30 mjeseci, unutar kojih je planirano da će žene iz ciljane skupine biti zaposlene 23 mjeseca. Osječki maraton klub Hrvatski Sokol pod pokroviteljstvom će grada Osijeka i Osječko-baranjske županije u subotu 27. lipnja organizirati 16. izdanje Osječkog polumaratona, već tradicionalno najvećeg sportsko-rekreacijskog trkačkog natjecanja Istočne Hrvatske. Iako je zbog aktualne epidemiološke situacije svoje već ranije poslane prijave za polumaraton povuklo 80-ak trkača iz Srbije i 60-ak iz Bosne i Hercegovine, osječki organizatori ipak očekuju sudjelovanje više stotina trkača iz cijele Hrvatske te susjedne Mađarske. Start i cilj glavne utrke polumaratona od 21 km i 100 metara bit će sa središnjeg Osječkog trga Ante Starčevića, a uz tu trku natjecanje će se odvijati u kategorijama štafeta 3x7 km, zatim utrka građana Jel trčiš lega od 5 km, te više utrka mlađih sudionika na Osječkoj promenadi. Sutra će prevladavati pretežno sunčano vrijeme, povremeno uz naoblak u češću u prvom dijelu dana. U većini kopnenih predjela bit će slabog do umjerenog jugozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 12 do 18 Celzijevih, najviše dnevne bit će od 27 do 32 stupnja. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za vijesti. Vidimo se uskoro u 18 sati u Dnevniku. Do tada lijep pozdrav!